Promjene su sastavni dio života koliko god nam se to sviđalo ili ne. Isto vrijedi i za crkvu, pa se s vremena na vrijeme sve nanovo posloži. To ponajbolje zna veličasni Florijan Kvetek, novo lice u Slavonsko-brodskoj župi Duha Svetoga. Do sada dvije kapelanije, jedno u Otoku kod Vinkovaca, drugu u katedrali u Đakovu. Potom, nakon mirne reintegracije, 5 godina sam službu župnika obavljao u Bapskoj, dakle u Podunavlju, na 3 godine u Podravskoj Podgajci i evo od posljednjih 8 godina u župi Svetog Josipa Radnika u Osijeku industrijskoj četvrti. Evo sve do neki dan, kada je nadbiskup Đuro odlučio povjeriti mi novu zadaću i novo poslanje. Osim velečasnog Kveteka kojeg je uveo nadbiskup u miru, monsignor Marnis Rakić, promjena je bilo još. Na mjesto župnika župe Svetog Leopolda Mandića, velečasnog Stanislava Šote, koji je premješten u Đakovačke Selce, stigao je velečasni Robert Farkaš. Prečasni Pavao Mađarević preuzima službu duhovnika Doma umirovljenika u Osijeku, a na njegovom mjestu župnika župe Uznesenja Blažene Djevice Marije u Brodskom Vinogorju od jučer je velečasni Markan Kormanjoš. Novi župnik u Malom Parizu zadovoljan je s prvim dojmovima. Ono što je nekako najugodnije bilo, to je veoma velika susretljivost župljana ovdje, ljubaznost, jednostavnost Brođana, jer je meni Brod, moram reći, vrlo nepoznat grad. Čitavu biskupiju sam prošao, znam, ali u Brodu sam bio samo kao gost, kao prolaznik, tako da me je uistinu iznenadila komunikacija, način topline, ljudske komunikacije u Brodu. Bez obzira na sve, do određenih promjena će ipak doći. Želja mi je da ono što su moji prečasnici ovdje ukorijenili i stvorili temelje, da ja na tome gradim. A vrijeme će pokazati i Duh Sveti će usmjeriti naše djelovanje, da li je potrebno istinu nešto novo ili unijeti svježinu u postojeći način pastorala, jer malo sam primijetio uz onu ljubaznost župljana, malo su umorni od pastoralnog djelovanja. Ne znam zašto i kako, no treba ih malo. Samo reći čovjeku, ti si crkva. Ne, ja sam samo jedan od mnogih, odnosno jedan ispred zajednice, a vi ste zajednica. Promjena i novih župnika ima još, no na službenu dužnost će stupiti sljedeće nedjelje. Vremena za stvaranje mišljenja ima dovoljno, no zajednica je uvijek na prvom mjestu i to je lijepo znati.